Poštovani predsjedniče Sabora, kolegice i kolege. Ja bih isto govorio o ovoj temi o kojoj je govorio kolega Prgomet. Mislim da je ovo vrlo bitna tema jer je danas Vlada predložila, znači na sjednici Vlade bit će predložene reforme. Znači, Vlada je obećala smanjiti javni dug rasprodajem državnih poduzeća. Ali nadam se da će se držati one da neće rasprodavati Hrvatske šume i Hrvatske vode. Vi jedini koji sebe doživljavate domoljubima očekujete od svih nas da u to povjerujemo. Mislim da su 90. godine pokazale koliki ste bili domoljubi i šta je značila privatizacija u Hrvatskoj i kako je ona prošla. Kako je privatizacija prošla za te firme i za te radnike i općenito za državu. Mislim da nekakvu vjeru u to i nadu više nemamo da ćete vi to odraditi onako kako ste prezentirali ili kako prezentirate narodu. Jedino ako nećete to potpisati kod javnog bilježnika pa da on to ovjeri, pa da budemo sigurni u to da će se to tako dogoditi. Kao što znamo, Državni ured za upravljanje imovinom otvorio je postupak javne nabave usluga savjetnika. Evo i gospodin, to jest kolega Prgomet, govorio o tome, pa mi u svim tim javnim poduzećima i državnim poduzećima imamo nekakve nadzorne odbore, upravna vijeća, imamo nekakve ravnatelje, pa zar oni ne rade taj posao? Zar u DUDI-u nije zaposleno 115 visoko obrazovanih djelatnika koji bi trebali obavljati taj posao, koji bi trebali brinuti da li ta poduzeća rade dobro ili ne rade dobro. Plaćati sad posebne savjetnike, plaćati posebne usluge, mislim da to nije dobro za ovu državu. Mi i ovdje stalno imamo nekakva izvješća iz nekakvih godina, iz nekakvih javnih ustanova, a i sve to skupa, znači država bi trebala funkcionirati u tom smjeru. Ljudi su zaposleni da rade taj posao. Mislim da Vlada je najavila puno reformi, a sve reforme koje su se sad dogodile ili koje će se dogoditi ili koje misle provoditi idu na štetu naroda. Mislim da do sad svaka reforma koja je predložena je smanjenje nečega, nekih socijalnih prava i nečega gdje bi narod trebao davati više. Mislim da to nisu reforme. Mi smo vidjeli u vašim nekakvim predkampanjama i kampanjama da ste obećavali nešto sasvim drugo, da ćete narodu olakšati, a ne da ćete narodu otežati stanje, dizati cijene razno raznim uslugama, a pogotovo zdravstvenim uslugama na koje narod ima i ustavno pravo, mislim da je vrlo štetno i vrlo loše. Mislim da sigurno nećemo ukidati gradove i županije jer tamo su i vaši ljudi koji neće to dozvoliti, a to je bila jedna od reformi vaših. Mislim da reforma da ćemo raditi do 67 godina je jednostavno ludost. Ja ću vam to reći iz svojeg primjera. Ja sam profesionalni vatrogasac, da si vi zamislite sad mene sa 67 godina, ne daj Bože da se vama zapali kuća i da ja sa 67 godina moram ići gasiti požar u vašu kuću. A još je jedna druga situacija, profesionalnog vatrogasca ne možete prerasporediti u kancelariju jer mi kancelariju imamo samo jednu i to samo da se vode neki statistički i neki analitički podaci. Kućete njih staviti. Kućete staviti neke druge profesije isto poslije vijeka kad neće moći raditi, kućete staviti zidara. Kućete te ljude staviti. Kamo će oni ići? Oni neće sigurno moći raditi više poslije 60 godina jer će biti totalno izraubani. Kome je to interes? Zašto se to radi? Ja to ne razumijem.
Meni nije jasno da mi stvarno moramo biti toliko ludi da slušamo takve gluposti već 25 godina i ništa se ne događa. I vi uporno i dalje strategija, reforme i samo sve na uštrb naroda. Hvala lijepa.